Nastavljena je tradicija. Na blagdan Svetog Nikole, zaštitnika pomoraca, u riječkom akvatoriju jutros je u more bačen vijenac u spomen na sve stradale pomorce, mornare i ribare. Sjećamo se svih pomoraca ovoga kraja. Od broda Dunav, broda Šabac, Tise, veliki broj brodova i pomoraca je nastradalo na morima širom svijeta, a potiču iz našega kraja. Čak i ovdje u Kvarneru imamo da je nastradao na minu naišao brod Srbin, da je brod Ljubljana. To su velike žrtve i trebamo ih se stalno sjećati. Od 1850. godine na Jadranu je potopljeno više od 550 brodova, a utopilo se oko 2400 pomoraca. Danas su u Hrvatskoj takve havarije ipak rijetke. Hrvatski pomorac je, na sreću ili na žalost, glavni izvozni hrvatski proizvod. Mi u Kapetaniji Rijeka imamo preko 5000 izdanih matrikula, znači toliko pomoraca, toliko obitelji je izravno povezano sa njima. O svima danas, ne samo danas, mislimo, u mislima smo skupa i oni sa nama. Dakako, govori se o kruhu sa 7 kora. Upravo je Sveti Nikola taj od kojeg za vrijeme plovidbe pomorci i ribari očekuju zaštitu. Zaštitnik je pomoraca, ribara i djece i putnika generalno. Možemo reći da je to dobričina Boži u povijesti kršćanstva, kako istočnog i zapadnog. On je treća ikona u povijesti umjetnosti nakon Isusa i Majke Božje, koji ima najviše oslikanih ikona u svijetu. Evo, toliko je značajan, toliko je važan i toliko je zagovornikom svih ovih koje smo rekli. Za života Sveti Nikola biskup bio je pokoran, borio se protiv nepravde i za svoje bližnje, pa ga smatraju i zaštitnikom siromaha.